Da nešto razjasnimo. Nije mi bitno koliko si mi važan. Čim mi pokažeš da ti nisam bitan, postaješ stranac. Lojalnost je sve. Ako ne vidiš moju vrijednost, nemaš što tražiti u mom životu. Ne gubim vrijeme na ljude koji me ne cijene. Poštovanje se zaslužuje. Ne daje se tek tako. I dajem ga samo onima koji ga zaslužuju. Ljudi dolaze i odlaze. Nemam vremena za igre. Poštuješ mene, poštujem i ja tebe. Stojiš uz mene, stojim i ja uz tebe. Ali ako odeš, ne očekuj da ću te slijediti. Biti dio mog života je privilegija, ne pravo. Neću moliti za pažnju. Ne trčim za nikim. Fokusiram se na one koji su zaista bitni. Jer na kraju dana energija je dragocjena. Radije ću je uložiti u one koji iskreno mare. Život je prekratak da bih se borio za mjesto u nečijem srcu ako me ne cijeni. Ako si još uvijek ovdje, ostavi 100 i ne zaboravi zapratiti nas.